I danas je 25.12. već 4. Božić. Sretan Božić svima koji slave. Veliki je snijeg napada, ovo je dionica Lašva, Modrinje. Prije dan, dva. I ovo je drvo ovdje palo na prugu. Mreža je oštećena. Se konzola savijena skroz. Željezničari su bili ovdje već na intervenciji. Drvo su sasjekli. Morat ću malo i mreži još popeglati. Evo ga na još jednom mjestu. Očito da je palo drvo na prugu, bilo popravljene. Kipe su bile ovdje. Vozovi još ne idu. Ovdje je i mreža oštećena. Žestoko. Ovdje je i optika potrgana. Konzola, ništa od nje nije ostalo. Šta je s optikom da vidimo? Pukla. Znači tamo je drvo palo. Da vidimo optiku. Pukla. Evo ga i ovdje, drugi kraj optike potrgane. Uglavnom, pruga nije prohodna. Kad će biti, ne znamo. Evo optike, na dohvat ruke. Ovaj dionica generalno zarasla, zapuštena. Ali je znak novi izgleda. Evo, stigao sam do PSN-a. Vidi se da je ovuda mašina prolazila vjerovatno. Evo ja sam lagano došao do kraja svog puta današnjeg prugom. Ovdje pruga izgleda dobro, sad šta je dole dalje ne znam. I dole ima puno drveća uz prugu. Daj Bože da nije oštećen. Uglavnom, to je to.